Prošlo je 25 godina od smrti 12 beba u Banjalučkom kliničkom centru zbog nedostatka kiseonika. Majke danas na grobnom mjestu gdje su bebe sahranjene na Banjalučkom novom groblju kažu da im je teže nego kada se to desilo. Teško ističu živjeti sa gubitkom. Posle 25 godina je jako teško živjeti s tim. Svaka naša tuga ili sreća u životu je pomiješana s ovim. Jer uvijek fali prisustvo tog nekog koga smo izgubili. Nažalost, ti svjetski moćnici, Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija, kako tad, tako i sad, on su uvijek nedodirljivi. Ovaj zločin se ne bi dogodio da je bilo razumijevanja najvećih moćnika nedodirljivih koji ne odgovaraju, rekao je predsjednik Republičke organizacije Nedeljko Mitrović i dodao da ova organizacija zajedno sa majkama neće odustati i tražit će sve mogućnosti da se otvori barem politički proces odgovornosti za smrt beba. Ako već ne može zakonski, disciplinski, kao što znamo, organi Ujedinjenih nacija su amnestirani od ovakvih sličnih dijela, ali mi se to ne možemo miriti, mi ćemo nastaviti dalje raditi ove svoje aktivnosti. Predsjednik Srpske Milorad Dodik rekao je danas da bol za 12 beba nikada neće prestati i naglasio da je njihovo stradanje obilježilo istoriju Banja Luke i cijeli protekli rat, jer je to bila tragedija planetarnog karaktera koja je mogla biti spriječena samo jednom odlukom. Dodik je izjavio da će do kraja godine biti pripremljena publikacija kojom će se obilježiti i sačuvati od zaborava zločinački čin koji nikada nije imao sudski epilog. Dakle, 65% presuda Srbima izrekli su ljudi koji su bili u logorima zaduženi za mučenje Srba u prošlom ratu. O tome postoji dokumentacija, ona će biti predmetom. A nisu našli neshodno da se raspitaju bar za slučaj 12 beba i da pokušaju da svoju profesionalnu pa i ljudsku svijest na neki način operu. Predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović rekla je da je postojala genocidna namjera međunarodne zajednice koja je mogla samo jednom prostom odlukom da omogući da 12 beba ostanu žive. Ovaj prostor je preživio svašta i u vrijeme, dakle rata i nakon rata, u vrijeme rata i zbog velikog nerazumijevanja, ali i isprojektovanih, dakle vrlo isfabrikovanih i projektovanih pristupa ratu koji se dešava na ovom prostoru, dakle vi ste napravili, odnosno svijet je napravio crno-bijelu sliku koja, nažalost, moram da kažem, i danas postoji, ona nije više tako izražena kao ranije, ali to je upozorenje. U amfiteatru Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske prikazan je danas i film Dah života, a kao datum obilježavanja ovog događaja uzima se 22. maj, jer je na taj dan 92. godine zbog nedostatka kiseonika umrla prva od 12 beba, a ostale su preminule do 19. juna 92. godine.